U organizaciji Hrvatske akademije za znanost i umjetnost u Bosni i Hercegovini, Rektorskog zbora Republike Hrvatske i Sveučilišta u Mostaru, u Neumu je otvorena dvodnevna znanstveno-stručna konferencija. Cilj ovog skupa jeste sagledavanje pitanja Bosne i Hercegovine kao višenacionalne države te pronalaska najboljeg rješenja, a sve u skladu sa europskim iskustvima složenih federalnih država. Na događaju su bili brojni stručnjaci kako iz zemlje, tako i svijeta, a konferenciju otvorio hrvatski premijer Andrej Plenković. Da nema nikakvih dilema na institucijama, na političkim strankama i na građanima Bosne i Hercegovine da uređuju unutarnje ustrojstvo Bosne i Hercegovine. Dakle, to je ono što je najvažnije. Mi sa svoje strane to radimo kontinuirano, radimo to s najboljom namjerom i u vjeri da moramo pomoći Bosni i Hercegovini da ide brže prema članstvu u Europskoj uniji. Radimo na senzibiliziranju drugih članica za ovu temu. Kao što sam u govoru rekao, toliko je drugih krupnih tema na dnevnom redu Europske unije. Dakle, od trenutno možemo to slobodno reći, akutnije teme, a to je izlazak Ujedinjene Kraljevine iz Europske unije. Posljedice migracijsko-izbjegličke krize na političkoj sceni Europske unije. Pregovori o višegodišnjem financijskom okviru. Aktualna, gotovo već započeta kampanja za europske izbore. Nove institucije koje slijede. Niz ekonomskih pitanjima u važnim, velikim državama članicama, dakle usporavanje ekonomije, sve su to teme koje okupiraju dnevni red ključnih institucija. I zato je Hrvatska tu da bude onaj glas, onaj zagovornik koji će pomoći Bosni i Hercegovini da oni akteri koji u konačnici donose odluke o daljnim koracima budu dobro informirani, senzibilizirani i da shvate da cijeli jugoistok Europe, osobito Bosna i Hercegovina, zaslužuje tretman koji će ubrzati taj proces. To je ono što Hrvatska radi i što će Hrvatska činiti. Bosni i Hercegovini treba novi, jednostavniji ustav koji će jamčiti ravnopravnost, ali koji će biti dogovoren bez miješanja međunarodne zajednice, istakao je predsjednik HDZ-a Dragan Čović. On je kazao kako postoji puno načina da se pronađu rješenja, samo je bitna volja. Radimo paralelno, simultano na tri stvari. Jedan je naš euroatlantski put i tu smo snažni predvodnici tog puta. I to želimo praktično i kroz ovu konferenciju pokazati. Druga stvar je unutarnja stabilnost. Kako ekonomska, socijalna, pravna, sigurnosna. A treće, osigurati da tri konstitutivna naroda kroz legitimne predstavnike mogu ostvariti ova prethodna dva cilja. Paralelno, radeći ove tri stvari, ova konferencija nam treba pomoći primarno oko toga kako osigurati što kvalitetnija rješenja u izbornom zakonodavstvu, da osiguramo konstitutivnost i legitimnost zastupanja na svim administrativnim razinama, a opet s druge strane, stvoriti ambijent za izmjenu ključnog dokumenta Bosne i Hercegovine, Ustava Bosne i Hercegovine, kako bi ubrzali naš euroatlantski put. Poseban zadatak na najmalobrojnije konstitutivnom narodu u hrvatskom narodu, da predvodnici budemo tih procesa i da je zajedno s partnerima bošnjačkog i srpskog naroda i svima drugima, osobito predstavnicima međunarodne zajednice, promoviramo ove vrijednosti. S te strane ja sam uvjeren da ćemo vrlo brzo spoznati potrebu da sjednemo za zajednički stol i tražimo rješenja i za europski ustav Bosne i Hercegovine. Naravno uz pomoć partnera izvana, prepusti samo njima toj put kojeg nikad nećemo dočekati, vrijeme za koje sam duboko uvjeren, niko neće imati hrabrosti da uđe u rizik da s nama ovakvim kakvi jesmo pregovara i traži ta zajednička. Smisao ove konferencije je da se kroz znanost i na platformi dijaloga traže rješenja za bolji put BiH prema euroatlantskim integracijama. Pozvani su stručnjaci kako bi ponudili znanstveno-stručna rješenja, a ne kako bi se bavili politikom. Ključna funkcija znanosti je da istražuje društvene procese, da unutar tih procesa dimenzionira društvena ponašanja u skladu sa znanstvenim modelima i teorijama koje postoje u politološkoj, ali i široj društvenoj i humanističkoj tradiciji. Zbog toga su pozvani najznačajnija znanstvena imena, čija je zadaća da tragaju i da istražuju ono što se pojavljuje u političkoj praksi Bosne i Hercegovine. Kao strateški cilj opstanka Hrvata u Bosni i Hercegovini smatraju da je jedini put ulazak u Europu. Da bi se to postiglo, potrebno je postići razumijevanje među svim zajednicama na različitim razinama u Bosni i Hercegovini, pa tako i kroz akademsku zajednicu, pa je stoga Sveučilište u Zagrebu da bi ostvarilo preduvjete za takvo razumijevanje.
osiguralo i dalo poticaj formiranju regionalne rektorske konferencije, čemu je posebnu podršku dalo i sveučilište u Mostaru. Rektor Tomić zahvalio se svima na dolasku, ali je i rekao kako postoje oni koji ovu konferenciju kroz medije žele predstaviti na drugačiji način, naročito kada na njima sudjeluju politički dužnosnici iz Republike Hrvatske. I vaš današnji dolazak u Neum i Bosnu i Hercegovinu vjerojatno će od pojedinih političara i medija u Sarajevu biti proglašen miješanjem unutarnje procese u Bosni i Hercegovini. No što više slušamo takve riječi, zahvalnost ovog europskog naroda u Bosni i Hercegovini je tim veća. Hvala vam. Konferencija je organizirana kroz tri panela, opći, politološki i ustavno-pravni. Cilj je analizirati europsku tradiciju federalizma, mogućnosti kreiranja društveno-političkih sustava koji učinkovito štite individualna i grupna prava, komparirati politički sustav BiH sa sustavima zemalja Europske unije.